Moja najdraža ekipa uvijek. Kako ide? Mala nas dimu jedan. Dima imamo. To je, znači, definitivno, da malo prikažemo. Dima imamo, a vjerovatno će nakon toga, jel, gdje ima dima, ima i ćevapa. Evo je, malo izbliza, da ne bi kamera pregrijala se. A, naravno, dok je naša kolekcija tu, Luka ima, bez nje propade sva. A, logično. A, ne trenutno. Vamo je počelo slatko da se jede, to su mogući problemi u najavi. Ništa prijatno, samo ništa drugo. Čekaj, da kažem ljudima, bolan, gdje smo mi i šta smo? Niko i ne zna gdje smo. Dobrodošli u novu epizodu. Ono od tamo je Una. I ovo je prirodni hlad pored Une. Nalazimo se u odmaralište Topole između Bihaća i Bosanske Krupe, odnosno u Srbljanima. Ford klub je tu, ekipa je tu, ovi već igraju lopte, naravno, nisu ustali u četiri ko ja, pa putovali 3-4 sata. Evo vidite, označili smo teritoriju da je naša. To je ova omladna. Šta ćeš? Tako to ide. Pa sad vidim zastavu, ne vidim tortu sad. Čekaj. Evo kontenta Tileru. Objasni nam, ovaj predsjedniče, o čemu se radi. Radi se o tome da je naš član Ismir prvi put na našem okupljanju. I povodom toga odlučio nas je počast jednom tortom i tako veličati ovo naše okupljanje. 32. moliću, 32. Super, odlično. Prava. I tačno ti stoji. Pa stoji, pobudali šamar. A sve što ću u tomatu stajati. Hvala je, da ćemo se pisati. A to će mi izrediti. Ima, je to ima? Da. Imamo jedno. Možete sad slikati tortu prije nego što je stanem u kraj. Meni se čini da je prva tura ćevapa krenula i baš me zanima kakvi su kad se prave na ovim drvima ovdje. Da li pored Une kvalitetnije drvo za ćevapa? Jeste, ali pošto je travnički ćevap. Otkud travnički ćevap? Jesi ti riješio nešto? Nisam, nego se sjetil svratit na dolac kup ćevap. Oh, pa ni to mi je potpuno novo nešto. Kako se to desilo, Ameri? Nešto? Da je travnički ćevap u pitanju. Nisam onaj bio umješan. Nisi nadležan. Nisi ti ništa kriv. Ne bi se desila ta greška. Gdje je predsjednik? Moram ga pričati. Pobjegu nam je reći. Kod auta, gdje će predsjednik biti? Ja, do duše, logično. Gdje će predsjednik biti neko kod auta. Kroštiće ide, jednu malu za mene ćeš pripremiti porcicu. Samo da ja vidim gdje je predsjednik. Može, jedna mala petniska. Ne, trupet, malo, to je puno. Kakvi, manje. Da vidimo auta vamo. Dobro, Opela nećemo gledat. Predsjedniče, treba mi službena izjava. Ne, službena izjava mi treba. Dobio sam informaciju da su danas u pitanju travnički ćevapi. Ako ima neko iz Travnika, mislim da ima, ja? Nek proba, ne kaže. A kako je se to moglo desiti? Ne kažem da jesu. Ako ima neko iz Travnika, mislim da je došao jedan gospodin iz Travnika, Sarajlije. Čak ga mnogi znaju, mislim da ga mnogi znaju, možda ga i ti znaš. Nek proba, nek mi kaže. Sarajlije, samo da znate, travnički će vapi su danas na redu. To je još neprovjerena informacija. Sad ćemo je provjeriti. Saopćenje za javnosti u 14 sati. Sad ćemo je provjeriti. Da vidimo mi malo ove Fordove na brzaka. Danas imamo nekih koje nismo viđali tako često. Pa malo ovako da prođemo.
Evo, kolega iz Rijeke je stigao. Tako da smo i danas međunarodni. Evo, i našeg Mondejca, kažem našeg, već ste naučili da je ovo je predsjednik se ponovio. Već ste naučili da je ono, da sam sa Mondejom i s vama zajedno u druženju, pa zato kažem našeg. Evo, nešto simpatično urađeno. Imamo i terenca za belaj, ako zatreba. Evo nam i austrijske table su tu. I ova dva crvena malca, kako je ovaj u hladovinu fino smjestio auto. Eto. E, to su Fordovi za danas, za druženje u odmaralištu Topole u Srbljanima između Bihaća i Bosanske Krupe. Super je, Una je ovdje prelijepa, tako da je baš sve kako treba. Brandiranje. Za brisanje. Nema, moj kolega radi detailing. Znači, vjerovali ili ne? Za brisanje. I ovo predsjednik najbolje radi. Stileru. Zato je predsjednik. Pa brate, vrelo tako, ne mogu ruke. Prevruće, ne mogu ruke da držim. Ja moram svim imati na glavi. Zato je stavio. Ja da sam tako upratio kralju, pa ja bi sad bilo. Bogdan, baš je vreo stavio. E, malo je ovdje odšlo. Ništa, peše drugo staklo. Kog ti uzao, gdje je ali bilo? Op, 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 op. Eto ga. Tada. Eto ga. Super. Ajde, slaganje. Slaganje za slikanje. Sam sekund. Daj mi recimo, na čega je ta? Koja? Ta. Evo, ne znam. Pa gdje otvori? Ja sve jedan strpim ovdje. Čokolada. Dobro. Probajte još. E, sad ću ovdje. Dodat. Da, da nam čeli grožđe. Pa ću ja boriti sat im jedan sat. E, ljudi, ja sam opila ruke. Nemoj, ništa se ne skirajte. Evo, blizu smo. Une, skroz. Može se i sići dole. Pokušat ću. Opa. Nisu baš ravne stepenice, ali može se polako. Evo ga, sad smo došli skroz bliže. Ljepota. Odmah se osjeća osvježenje dok si pored. Tako je hladno. Iako čak i nije prebrz, ali ipak na ovom dijelu, evo ovdje se vidi, ima određenu brzinu. Ali osjeti se kako hladovina dolazi od nje. Evo hrpa dole malih ribica. Vjerujem da ih vidite.
pogledajte taj osjećaj. Ljepota, ne mogu vjerovat da je nekome palo na pamet da na Dambre Lune pravi onu mini centralu. Si, to je neviđena glupost. Sreća pa su obustavi. Prelijepo. Tu ima stari čamac, nadao sam se da ćemo se moći malo čamcem voziti, ali nije baš u funkciji, nažalost. Evo, ovamo gore smo odmah pored i mi smješteni. Ovakve rijeke su neprocjenjivo blago. Šteta je uništiti metar ovoga. I Une i svi ostali rijeka u Bosni i Hercegovini. Ovo je život. Evo vidite. Tu je Una. A evo tu smo mi smješteni. Evo zastava sa zadnje strane. Prelijepo odmaralište u prirodnom hladu. Šta reći? Parking jeste na suncu, ali Bože moj. Ovo moram tiho reći da ih ne uzbunim, konzilijum se ovamo sastao, nešto radi, sad ćemo probati vidjeti šta. Samo mi da čujemo šta je konzilijum zaključio. Da je pacijent. Daj mi reci, jel mu mana ili vrlina što je crven? Vrlina. Vrlina. A, auto može biti crven, plav, žut, ostalo je sve bez veze. Jest. Ovi sivi i to niđe veze. Čuli smo zaključke službene. Ljepota. Manje snimam zato što je prevruće. Ali eto, ima standardne aktivnosti. Neki su se čak i kupali. Nažalost, ja sam bio zauzet kad su se kupali, pa nisam uspio da snimim. Možda i najbitniji detalj današnjeg druženja, ali eto. Vidi, nasuli i vode u kese. Šta je to toliko, čovječe? Je li ono naše žuto? Ništa ljepše nego držat piće u vodi da se ohladi. Na ovakvu toploti voda to ohladi profesionalno. Druga ili treća tura, koja? Druga reprodukcija. Poveliki je roštilj. Moglo bi Janje stat bez problema. Pa moglo bi, nismo ga ponijeli. Ja. Zaboravili. Ostalo na kopci. Mene čača tjeru da auto uzmo, već auto uzmo. Ja sam ojeha do Mercedesa. Ovaj put traje. E, Mirza nije tijelo da prizna. To ne zašto? Pa nije tijelo da prizna, kaže, probaj pa vidi jesu li travnički. Pa lahko ću vam da. Ali nek su jedno, što? Više su sad od sada. Mislim, vidio sam ja po pakovanju, ali sam htio da on prizna to, ali nije tijelo. Evo, počeo je. Mali popodnevni vjetrić, baš je ugodno, nije prejak. I ugodno raslađiva ovdje pored Uni. Eto, to je bilo kratki prikaz ovog našeg druženja na Uni, ovog lijepog odmarališta Topole, negdje na putu između Bihaća i Bosanske Krupe.
meni je vrijeme da krenem kući, negdje oko 16 sati popodne, taman da mogu predveće doći, fino. U svakom slučaju, ovo je bilo zaključno druženje, veliko druženje Ford kluba BiH za ovu godinu. Sada će ići mala druženja bez velike organizacije, ali naravno da ćemo i to vjerovatno posjetiti bar neko od njih. U svakom slučaju, drago mi je bilo da sam evo došao u krajinu pored Une. Super je, zabavljali smo se, više sam se posvetio vremena druženju, manje snimanju, ali eto, desetak minuta ste vidjeli otprilike kako sve ovo izgleda. Hvala vam lijepo. Ko želi da se odmori pored Une, jedno od mjesta može da bude evo i odmaralište Tupole. Vidimo se u idućem videu. Pozdrav!